Prošle su evo 4 godine od kako sam došao u Cedevitu. Prve dvije sezone su bile kao pomoćni trener i pred kraj te druge sezone, kad je Repeša bio prvi trener, preuzeo sam ekipu i evo sljedeće dvije sezone, to je sve skupa 4 godine, zatvorio se jedan krug, puno toga smo prošli zajedno i eto, došlo je vrijeme za nekog drugog. Kad kažemo, teški su rastanci, to je naravno, da kad kažemo rastanci, navikne se čovjek na Veljka, govorimo mi s druge strane mikrofona, navijači, igrači, je li ti žao što si otišao ili jednostavno si osjetio ili došlo vrijeme da napraviti neku promjenu? Pa uvijek kod svakog rastanka ima malo žalosti. Međutim, ovo je takav posao da su oni neminovni, ti rastanci, i u klubu i ja sam procijenio da je bilo dosta, da treba okrenuti neku novu stranicu. Mislim, nakon ove dvije sezone, 2 i 2 mjeseca gdje smo mi osvojili 3 prvenstva, 2 kupa, 1 finale ABA lige i prolazak u top 16 Eurolige. Mislim da su to bili odlični rezultati i kažem, ja sam procijenio da je to. Cibona je dobila jedno dosta zvučno ime isto također na klupi, ali nevjerojatno, vrlo nespretno rastanak sa svojim bivšim trenerom. Može biti pomoćnik, vjerojatno Piksi Stojković u glavi bila. Mislim, nije to pitanje da bi ga ti komentirao, nego kud ide Cibona po tebi sa ovim novim trenerom, sa ovim novom idejom? Pa ne znam, mislim, teško je procjenjivati nekog drugog. Trebaš biti unutra da možeš donijeti. Šta kažu košarkaški kuloari? Pa ne, očito Piksi Subotić je jedno zvučno ime koje je doduše zadnje 4 godine bio u Libanonu radio. Međutim, ima svoj rating. Cibona, potpisujući takvog trenera, vrlo vjerovatno znači da su riješene te financijske tegobe koje su imali prošlih godina. Treba vidjeti kako će se razvijati. Mulamerović je napravio dobar rezultat sa Cibonom, znači u skladu sa mogućnostima te ekipe. Nije lako raditi kad vam igrači stalno odlaze, kada nisu plaćeni. On je uspio to izbalansirati, povezati se s igračima i izvući tu sezonu do kraja. To je s druge strane donijelo da su narušeni odnosi sa upravom kluba, što se vidjelo na kraju sa ponudom koju je dobio. Da, nevjerojatno. Ali Cedevita je u toj finalnoj seriji išla na iscrpljivanje. Vidim da je bilo oko ono Turci pod ovim zidinama. Nećete vode. Vi ste znali da imate tu ipak širinu usprkos ozljeda. Vidjet ćemo šta će vrijeme donijeti, ali činjenica jedna, Veljko, da s jedne strane kad Cibona samo malo udahne zraka, dođe jednu 5-6 tisuća ljudi u dvoranu. Cedevita se trudi, menadžment kluba traži opciju, ali teško za napuniti dvoranu. Svjedoci smo koliko je bilo, mislim da je u nekoj situaciji u proteklih godinama lakše je vama bilo igrati vani nego doma. Pa je, to je činjenica. Cibona je košarkaški prvi brend grada Zagreba, ima puno veću tradiciju, više publike. Cedevita dobija u mlađim ovim generacijama, po osnovnim školama, ta mlađa djeca koja nisu odrasla na Ciboni, kako je Cedevita ima bolje rezultate, oni su više vezani za Cedevitu. Međutim, kažem, to je jedan problem koji se treba riješiti. Moje osobno mišljenje, najbolje za košarku i zagrebačku i hrvatsku bi bilo stvaranje jednog jakog kluba u Zagrebu, koji bi imao i znači financijsku stabilnost, grad bi stajao iza, imao bi publiku i to bi bilo idealno. Mm-hmm. Po meni najveći uspjeh u Cedeviti što smo napravili u ovim mojim sezonama. Da. Je bio taj da prošle godine u ovom periodu Eurolige 5 puta zaredom smo uspjeli napuniti dom Dražena Petrovića, što je jako teško u Zagrebu, naročito za košarkaški klub Cedevita. Da.
Vjerujemo da neće biti, a nadamo se da neće biti, da je vrijeme da smo svi skupa u Hrvatskoj sazreli, da nema ono dva Hrvata, tri stranke. Nekako samo kad bi malo uzeli zajedničku flautu ili klarinet da zasviram u taj rog, u taj instrument zajednički, kudi kamo bi bilo bolje, ali dobro, tu je malo i taština i ljutnja i povijest i bla, bla, bla i tako dalje. Vidjet ćemo što će se razviti. Nekako i sport nedjeljom je uvijek bio zato da se ljudi koji su u Atlanti grupi, odnosno u Cedeviti, nađu pod svodovima doma Dražena Petrovića u okviru Cibone, koja je definitivno to što je Zadar u Zadru, Split u Splitu. Puno se govorilo o reprezentaciji posljednjih dana, opet otkazi, opet tamo smo se ponadali da će to ići nekim svojim tijekom, doći su košarkaši u hrvatsku košarku. Kakav je tvoj dojam? Odmah u stvari, ona i starija ekipa bi rekli, bi kazali, ne razumijemo tko može se odbiti hrvatsku nacionalnu vrstu. Kakav je tvoj dojam o konkretno Hezonji i takvim igračima? Pa ne znam, kažem, opet teško je procjenjivati ko kako razmišlja. Definitivno da su ovo neka nova vremena koja nisu normalna. Nisu normalna za sport, za shvaćanje sporta na kakvom smo mi odrastali, kako smo ga mi gledali. Odbiti reprezentaciju u tim godinama po meni je neprihvatljivo. Međutim, kažem, opet svaki od njih ima svoje razloge, treba sa njima porazgovarati, vidjeti šta i kako, ali velika je pauza od kad su se završile sezone do sljedećih sezona. Mislim da ima vremena i za individualni rad, ima vremena i za i za poboljšanje, a i za reprezentaciju bi trebalo biti dosta vremena, ali to su opet individualne odluke svakoga ponaosob i treba ih prihvatiti. Jesmo li konačno, jer će sad reprezentacija ipak biti u prvom planu ovo ljeto, pa idu pripreme, pa europsko prvenstvo, pa onda nakon toga kvalifikacije za svjetsku smotru, jesmo li po tebi na pravom putu? Konačno da malo i nakon Slovenije, jel di smo bili malo u prilici da budemo u borbi za odličja, da sad kažemo imamo reprezentaciju koja bi mogla nešto napraviti? Pa to govorimo već dugo. Da, to znam, ja sam počeo mucati. Dugo godina, svake godine se to ponavlja. Prošlo ljeto smo ušli kao na prstima na taj predolimpijski turnir i napravili smo dobro. Ovo ljeto će biti velika razlika, ulazimo sa većim ambicijama. Momčad koja će biti sastavljena treba vidjeti na kraju ko će doći, ali ono što je veliki rizik je da je, za razliku od prošlog ljeta, puno veća pauza tih igrača koji su rano završili svoje sezone. Aha. Prošlo ljeto su već, nakon 15.6. krenuo taj predolimpijski turnir. Cijelo ljeto se bilo u pogonu. Sada se kreće krajem 7. mjeseca. To su za neke igrače i po tri mjeseca pauze. Treba brzo doći u formu jer već nakon mjesec dana će početi utakmice europskog prvenstva koje, tako reći, nikad jače. Mm-hmm. Nikad jače. Puno tih reprezentacija koje prije nisu bili neki veliki problem su sada dobre reprezentacije tipa Latvije, mm-hmm, s kojom ćemo se možda križati već tamo u tom prvom razigravanju. Mm-hmm. I treba vidjeti. Ja. Kažem, teško je. Puno dobrih reprezentacija, puno dobrih igrača i nadamo se stalno. Međutim, treba biti realan, čvrsto na zemlji, jasno, dati sve od sebe i onda, i to je onaj osnovno i najvažnije, dati sve od sebe i na kraju vidjeti dokle će nas to odvesti. Za kraj, hoće biti odmora sad ovo ljeto ili veliko nema mira? Pa uvijek ima odmora, mislim, 7 dana je dosta. Znači, vidit ćemo te vrlo brzo negdje, a? Pa ja se nadam. Za sada jedino što imam sigurno to je da 3.7. putujem na poziv Minnesota, idem u Minneapolis, sa njima ću biti na ljetnoj ligi, mm-hmm, u Las Vegasu. Nekih kontakata za budući angažman ima, međutim još ništa konkretno. Razgovora je bilo, kažem, neću po svaku cijenu uzimati bilo šta, tako da to je to. Sad si kralj, sad si ti već uzeo titule, polako, ne žuri, želimo ti puno sportske sreće. Sport nedjeljom je uvijek bio uz tebe i bit će i dalje. Vjeto Veljko Mršić, naš mladi, utječan,